Poštovani gledatelji, 18. sati pratite središnje vijesti za Z1 televizije. Evo što smo izdvojili. Održana sjednica vlade, donosimo detalje. U goste nam dolazi Željko Stipić. Pred vaterpolistima četvrtfinale Europskog prvenstva. Rukometaši tek kreću. Teška prometna nesreća dogodila se jutros nešto prije 8 sati u Novom Zagrebu u blizini pješačkog prijelaza u Vatikanskoj ulici. Ozlijeđena je maloljetna osoba koja je prevezena u bolnicu. A nešto kasnije u zapadnom dijelu grada došlo je do eksplozije i požara u mehaničarskoj radionici u kojoj su se nalazile 4 plinske boce te boca s kisikom. Osim vatrogasaca intervenirala je hitna pomoć jer se jedan čovjek onesvijestio od šoka. Drugu vladinu sjednicu u novoj godini obilježili su prijedlozi izmjena Kaznenog zakona i Zakona o kaznenom postupku. Osim toga, premijer Plenković pohvalio se i najnižom inflacijom na razini Europske unije. Drugu ovogodišnju sjednicu vlade premijer je otvorio hvalom na račun inflacije, ustvrdivši da je ona na razini Europske unije upravo u Hrvatskoj najniža još od listopada 2021. A to potvrđuje i indikator ekonomske klime. Hrvatska je jedina članica unije koja je baš svaki mjesec imala razinu ESI indikatora bez prekida iznad 100, što znači da je više ispitanika izrazilo pozitivna očekivanja u odnosu na one koji su izrazili negativna očekivanja. Taj indikator potvrđuje da je prepoznata politika vlade. A politiku neradnih nedjelja koju njegova vlada provodi od 1. srpnja prošle godine također smatra punim pogotkom. Evo i zašto. U prvih 9 dana ove godine da imamo 817.927 veći broj računa, a iznos računa u smislu iznosa sredstava koja su potrošena je 95,5 milijuna eura viši. Dakle, unatoč dva ova neradna dana i više računa i puno veći iznos novaca koji su potrošeni. To je ono što je bitno da dobijemo cjelinu slike kako se kao i u drugim državama potrošači prilagođavaju na novi zakonski okvir. Novi zakonski okvir očekuje i Zakon o kaznenom postupku. Premijer je predstavio izmjene u njemu. Znatno proširujemo i osnažujemo prava žrtava nasilja. Uvodimo pravo žrtve na žalbu protiv rješenja o mjeri opreza. Propisujemo 100 metara kao minimalnu udaljenost prilikom nalaganja mjere opreza. Kod kršenja mjera opreza policija će imati ovlast uhititi nasilnika, a sud u roku od 24 sata obvezu odlučiti o zamjeni mjera opreza istražnim zatvorom. Žrtva dobiva pravo na pratnju osobe od povjerenja kroz cijeli postupak. Brojne izmjene očekuju i Kazneni zakon. Povisit će se kazne za kazneno djelo silovanja, teška kaznena djela protiv spolne slobode i spolne zlouporabe djeteta. Ukidamo zastaru kaznenog progona i izvršenja kazne za sva teška kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Ujedno uvodimo posebno kazneno djelo, teško ubojstvo ženske osobe, to jest femicid, za koje će biti zapriječena kazna zatvora od najmanje 10 godina do dugotrajnog zatvora. Uz femicid, a u skladu s Istanbulskom konvencijom Vijeća Europe, uvodimo i pojam rodno utemeljenog nasilja nad ženama koje propisujemo kao otegotnu okolnost pri počinjenju kaznenog djela. Uvođenjem femicida i definicije rodno utemeljenog nasilja šaljemo jasnu poruku svim segmentima društva da je ubojstvo žene i nasilje nad ženama samo zato jer su žene neprihvatljivo. Za premijera Plenkovića neprihvatljivo je i nasilje koje je nedavno šokiralo stanovnike Vukovara. Vidimo da je policija privela niz osumnjičenih, očekujemo da se u okviru daljnjeg procesa oni i primjereno kazne. Profesionalnost premijer očekuje i od svojih kolega u izboru novog državnog odvjetnika. 4 kandidata su podnijela odgovarajuće kandidature i ispunila formalne preduvjete prema stavu Državnog odvjetničkog vijeća koje nam je dostavilo dokumentaciju u utorak poslije podne. Mi smo jučer
proslijedili sukladno zakonu predsjedniku Hrvatskog sabora na daljnje postupanje nadležnog odbora, to je Odbor za pravosuđe. Nakon toga, kad se održi rasprava i donese zaključak ili mišljenje tog odbora, procedura se vraća u Vladu. Mi ćemo obaviti također intervjue sa kandidatima i u slučaju da smo zadovoljni sa jednim od kandidata, predložiti ga Hrvatskom saboru na daljnji postupak izbora. Ko će i hoće li itko biti taj, ostaje nam za vidjeti. Održan je sastanak pregovaračkih odbora Vlade i predstavnika sindikata o sklapanju novog temeljnog kolektivnog ugovora za službenike i namještenike u javnim službama, te sklapanju izmjena i dopuna kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike. Evo detalja. Počeli su novi pregovori sa sindikatima radi reguliranja pojma i definicije plaće, ali i dodataka na plaću. Na prvom sastanku bili su predstavnici javnih službi, a zatim je uslijedio sastanak s predstavnicima državnih službi. Paralelni je to proces pregovora sa sindikatima kako bi se sve odredbe iz temeljnog ugovora i kolektivnog ugovora uskladile sa novim zakonom o plaćama. Što znači da bi za svih naših nešto više od 244 tisuće službenika u državnoj javnoj službi te uredbe bile na snazi za plaću u ožujku s isplatom u travnju. Što smo se danas dogovorili sa predstavnicima jednih i drugih sindikata? Da nastavljamo pregovore po pitanju izrade novog temeljnog kolektivnog ugovora za javne službe i nastavljamo sa razgovorima sa, odnosno pregovorima sa predstavnicima državnih sindikata po pitanju izmjena i dopuna kolektivnog ugovora. Napomenuo je da je kroz korekciju koeficijenata za povećanje plaća predviđeno 850 milijuna eura. Ali ikako nema potrebe za novim koeficijentima koji su rezultat reforme sustava plaća u državnim i javnim službama vezati uz neke parametre, posebice inflaciju. Predsjednik sindikata policije daće prijedlog sindikatima na razmatranje, te smatra da će biti donesen na obostrano zadovoljstvo. Svi su vidjeli prijedloge, dakle svi su dobili prijedloge i javne i državne službe, od nekud su iscurili, ne znam od kuda. Neki sindikati bezrazložno dižu histeriju, ljudi su ono na rubu, svako nešto hoće, svako nešto želi, a zapravo sve to skupo još nije uopće uobličeno onako kako mi očekujemo da bude. Nakon najave mogućeg štrajka liječnika, ako im Vlada do kraja siječnja ne ispuni zahtjeve, predsjednica Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i medicinskih tehničara Anica Prašnjak najavila je. U svakom slučaju, ako to budemo vidjeli s naše strane da nismo zadovoljni onom što nam Vlada nudi, da ćemo se sigurno priključiti štrajku. Za sada ovi preliminarni prijedlozi, jeste zadovoljni ili ne? Pa preliminarni prijedlozi, mi sa preliminarnim prijedlozima nismo bili u potpunosti zadovoljni, mi smo dali naše primjedbe i prijedloge i sad čekamo konačni prijedlog da vidimo što je od onoga što smo mi tražili usvojeno, a što nije. Na konto toga ćemo znati vam nešto opširnije kazati. Za kraj, ministar je jasno poručio što misli o najavama budućih štrajkova. Gledajte, mi smo danas otvorili kolektivne pregovore. Dosadašnja praksa, kultura socijalnog dijaloga, da dok su otvoreni kolektivni pregovori, ja ne vidim mogućnost za štrajk. Hoće li biti prosvjeda, o tome ćemo naravno pratiti stanje, ali komunikacija sa svim sindikatima, pa tako i onima koji su jučer ili prekjučer najavljivali određene sindikalne akcije i dalje traje. Uredba nije gotova, koeficijenti nisu konačni i kad 22. siječnja budu prezentirani, onda ćemo moći vidjeti odgovor sindikata. O današnjim pregovorima, ali i nekim ostalim temama, razgovaramo sa Željkom Stipićem, predsjednikom Sindikata zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod. Gospodine Stipiću, dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala. Evo, bili ste danas na pregovorima. Možemo reći, nova godina, novi pregovori. Kako ste zadovoljni? Pa, očekivalo se da će krenuti pregovori odmah poslije nove godine. Oni su na neki način isprovocirani promjenom sastava pregovaračkog odbora sindikalne strane,
jer je jedan sindikat izgubio reprezentativnost, a jedan sindikat je dobio reprezentativnost u međuvremenu i onda sukladno slovu zakona moraju krenuti dakle, pregovori o novom temeljnom kolektivnom ugovoru. Dakle, onaj kolektivni ugovor koji je trajao godinu i pol dana i koji je imao one tri izmjene i dopune, on je dakle gotov, okončan, a sada treba dakle krenuti iz početka i zapravo ispregovarati novi temeljni kolektivni ugovor. Ponovno ćete se sastati 22. siječnja, tada bi trebalo biti riječi o koeficijentima. Jesam li u pravu? Evo, jeste li tu na nekoj istoj valnoj duljini s Vladom, možemo reći? Tu ste u pravu. Dakle, i ovi pregovori inače, ako mogu dodati, oni će biti specifični po tome što se oni odvijaju nekako paralelno. Dakle, s jedne strane mi pregovaramo o jednom opsežnom dokumentu, kakav je temeljni kolektivni ugovor, a s druge pak strane, paralelno s tim događa se ovi razgovori o novim koeficijentima. Na prvi pogled izgleda da to možda i nema nekih dodirnih previše točaka, ali nije tako. Sigurno će se dakle reflektirati, osobito dakle ako bude nezadovoljstva vezanog uz koeficijente, to vam se vrlo lako prelije na pregovore za temeljni kolektivni ugovor i vrlo brzo onda ti pregovori mogu krenuti u nekakvom i ekscesnom smjeru. Tako ovo što smo danas čuli od našeg ministra, dok traju pregovori, oni su kao zaštićeni od bilo kakove vrste akcija, osobito štrajkova. Znate, taj put može biti vrlo kratak i vrlo brzo to može i završiti sporom, tako da ja ne bih na njegovom mjestu bio tako siguran. Evo, spomenuli ste o mogućnosti štrajkova, liječnici najavljuju radnici Hrvatskih voda. Mislite li da će do toga zaista i doći? Ili je to možda samo ovako neka prijetnja? Pa za sad je to samo prijetnja. Uvijek je to nekakav lanac, znate. Obično vam to krene, ja moram, dakle, malo vi ste spomenuli prvo liječnike. Ovaj puta nisu bili prvo liječnici, prvo su bili suci. Onda vam se liječnici uvijek ugledaju na suce. Onda vas se na liječnike ugledaju medicinske sestre, onda tu smo socijalna skrb i mi iz obrazovanja i to vam sve zapravo jedno drugo vuče. Mislim da ako krene to iskazivanje nezadovoljstva, a neću reći da su velike šanse, ali sigurno postoje dakle, šanse da se upravo to dogodi, onda je teško vjerovati da će to zaustaviti se samo na jednom segmentu. Ja sam nekako skloniji vjerovati da je to onda nešto što će zahvatiti cijelu vertikalu. Dakle, nadamo se da se to neće dogoditi, to baš pa, ne bi bilo dobro. A znate, da li će se dogoditi ili neće dogoditi, velik je ulog u igri. Znate, mi sada ugovaramo neke stvari, vjerojatno čak i naša generacija sindikalista više to neće biti u prilici redefinirati. Znate, kad se sad neke pozicije zauzmu, onda bi te pozicije trebale biti pozicije dugog trajanja. I zato je razumljivo da sindikati pušu i na hladno. Nama je obećano, dakle, ne samo da će naše plaće biti povećane, zahvaljujući novim koeficijentima, nego da će te plaće biti pravednije. E sad, znate, ovaj prvi zahtjev vladi je relativno lako dok ima briselskog novca ispuniti. Međutim, ovaj drugi baš i nije tako, jer tu su naravno različiti interesi u pitanju i nas sindikata, ali i resornih, dakle, ministarstava. Tako da bit će to vrlo, vrlo zanimljivo i vidit ćemo kud će nas to sve skupa dovesti. Je li možda lakše pregovarati ovo predizborno vrijeme? Je li tada vlada možda popustljivija i darežljivija? Znamo da nam je ovo super izborna godina. Pa ja sam nešto danas kako sam vodio taj sastanak, onda sam rekao u jednom trenutku, ali ministrima to nije bilo drago, da moramo voditi. Mislim, reagirali su tako kao izgledalo kao da im nije drago. Rekao sam, moramo znati da se ovi pregovori odvijaju u jednom kontekstu dakle, približavanja parlamentarnih izbora i da u takvoj situaciji svaka vlast, ma koliko zapravo bila snažna, moćna, ona je zapravo slaba, a isto tako i sindikati, koliko god bili slabi, oni dobivaju posebnu snagu upravo u takvim okolnostima. Prema tome, oni koji su vodili računa o tome da se nekako ove aktivnosti prate, odnosno da se baš ova, kako oni kažu, reforma svih reformi, da baš ona prethodi samim parlamentarnim izborima, ja želim vjerovati da su oni znali što rade. Ali sad više to nije ni bitno. Sad smo tu gdje jesmo, sindikati trebaju što je moguće bolje iskoristiti tu poziciju, vlada zna vjerojatno koja su joj ograničenja i svakako taj dogovor nije nemoguć, ali on se neće dogoditi samo od sebe. Dakle, moguće da ćemo mi doći kroz dosta tih konflikata zapravo na kraju do dogovora.
Dobro, ne znamo kada će do dogovora doći. Rekli ste 22. siječnja pregovara se o koeficijentima. Što nakon toga? Imate li vi neko okvirno vrijeme kada bi se mogli dogovoriti? Vidite, ne pregovara se o koeficijentima jer o koeficijentima sindikati ne pregovaraju. To je i danas ministar Piletić imao potrebu da nam ponovo da do znanja. Ja nisam od tih sindikalista koji to voli brkati. Ja znam dakle što su, kad se pregovara, a kad se razgovara. O koeficijentima se razgovara, možda dogovara, ali se sigurno ne pregovara. Jer kad bi se o koeficijentima pregovaralo, onda bi oni bili upisani tamo gdje je upisan predmet pregovora, a to vam je kolektivni ugovor. Znamo da to nije tako. Koeficijenti će biti sastavni dio uredbe koju dakle donosi vlada, a mi tu samo dajemo sugestije. Ipak, naša očekivanja od tog 22. su dosta velika. Zbog čega? Zbog toga što mi, nitko od nas nema uvid još u cjelinu tih koeficijenata. A kada god nemate uvid u cjelinu, vi ste u problemu. Jer vi se zapravo ne možete uspoređivati. I ne možete vidjeti tko je prošao bolje, a tko je prošao lošije. Zato mi očekujemo da imamo dakle i vertikalno, dakle unutar obrazovanja, i horizontalno sve javne službe, pa i državne službe, da sve to dakle dobijemo na stol, pa da onda vidimo ono što bi rekli, kome je država bila majka, a kome maćeha. I tek tada se mogu očekivati ovo o čemu smo prethodno razgovarali, i neke najave akcija i pritisci i tako dalje. Sve do tada, znate, to je ono, jedan medij objavi nešto malo, pa onda mi reagiramo, pa onda neki drugi sutradan objavi nešto, to dopuni. Znate, to je sve sporadično. Ali kad bude sve na papiru, onda će se vidjeti tko je kako prošao. Kada bude sve crno na bijelo. Upravo tako. Sada malo da skrenemo na vaše resor školstva. Evo, puno se sada govori o prehrani u školama. Grad Zagreb jučer je predstavio i zapravo ovu takozvanu zelenu javnu nabavu, zdraviju prehranu. Što kažete na to? Ma, mislim, tu se cijeli taj projekt, dakle, prehrane u školama, znamo da je ušao, nažalost, brda s dola i da to puno ima tih problema na terenu. Ovo, dakle, pitanje kakvoće tih namirnica, to je, dakle, samo jedan od problema. I evo, u gradu Zagrebu, hvala Bogu da je tako, oni to pokušavaju tome doskočiti, da s jedne strane afirmiraju, dakle, domaću proizvodnju, dakle, te proizvođače koji proizvode na području, širem području grada Zagreba, i da onda zapravo to bude neko jamstvo ulaska zdravijih namirnica u naše škole. To je dobro, kao što sam već rekao. Međutim, ja bih volio da se sad poslije godinu dana da se stvari i pošteno, dakle, sagledaju, da se vide gdje smo mi sa tim, dakle, s tom prehranom. Prema informacijama s kojima mi raspolažemo u sindikatu, to ima jako velikih problema. Puno se te hrane baca. Znači, uopće ne dođe, dakle, do onih do koje treba doći. Vrlo često to hrana nije one kvalitete koje bi trebala biti, dakle, kada se radi osobito o toj učeničkoj populaciji. Ima tu još i problema, dakle, čisto organizacijski, dakle, s podjelom te hrane i tako dalje. Međutim, imam osjećaj da političari ne žele o tome razgovarati. Oni su naprosto time ušli, oni su to na velika vrata uveli, problem je sad kao riješen. Oni, ako se i bude o tome ozbiljnije govora, vjerojatno će biti, znate, ono, kad prođu izbori, sad pred izbore trebamo samo isticati te nekakve postignuća, dakle, a nećemo gledati probleme. Za probleme će biti vremena poslije, dakle, kad izbori prođu. Pratit ćemo sve probleme i prije i nakon izbora. Gospodine Stipiću, hvala na gostovanju. Molim. Mi vam u nastavku donosimo vijesti iz Zagrebačke županije, zato i dalje ostanite uz nas. Gradska uprava Dugog Sela objavila je poziv umirovljenicima da se prijave za godišnju jednokratnu potporu koja se isplaćuje iz evidencije umirovljenika grada Dugog Sela. Novi obrazac za prijavu umirovljenika dostupan je na službenoj web stranici grada u odjeljku obrasci i zahtjevi. Evidencija umirovljenika služi svrsi organizacije isplata godišnjih potpora, a podaci se prikupljaju kako bi se formirala baza umirovljenika. Prijava se može predati osobno u zgradi gradske uprave, poslati poštom ili elektroničkom poštom uz priložene potrebne dokumente. Rok za prijavu je do 29. veljače.
Nepotpune prijave ili one bez potrebnih dokumenata neće biti uključene u evidenciju umirovljenika, a nakon isteka rokova za prijavu te utvrđenih rokova za isplatu potpore prestaje pravo na preuzimanje potpore. Dugo Selo je napredovalo i u razvoju, te se sada nalazi među najrazvijenijim jedinicama lokalne samouprave. Ranije, u sedmoj skupini, sada je uvršteno među 69 najrazvijenijih gradova i općina. Osim Dugog Sela, među najrazvijenijim jedinicama u Zagrebačkoj županiji su Velika Gorica, Zaprešić, Sveta Nedjelja, Samobor te općina Stupnik. Gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panijan izrazio je zadovoljstvo postignutim napretkom, ističući uspjeh u svim mjerljivim parametrima koji doprinose rangiranju. Ipak upozorio je da bi takav status mogao utjecati na dobivanje sredstava iz EU fondova, te najavio daljnji rad na razvoju grada. I gradonačelnik grada Zaprešića Željko Turk izrazio je ponos zbog ostanka u najrazvijenijoj grupi te najavio europska sredstva za projekte poput obnove novih dvora Jelačićevih, razne prometno-komunalne projekte, izgradnju nove osnovne škole i druge projekte. Unatoč visokom stupnju razvijenosti, Turk vjeruje da će pronaći sredstva za projekte iako ne dobivaju dodatne bodove na određenim natječajima. Na najvišem stupnju razvijenosti je i Zagrebačka županija, te se i dalje nalazi u četvrtoj najuspješnijoj skupini razvijenosti jedinica lokalne samouprave. Od sljedećeg mjeseca karlovački studenti će besplatno putovati vlakom do fakulteta i natrag, zahvaljujući inicijativi grada Karlovca. Grad će pokriti mjesečnu kartu od 9,95 € koju su studenti do sada plaćali. Karlovački studenti s prebivalištem u gradu i redovnim statusom mogu se prijaviti za subfinanciranje troškova javnog prijevoza željeznicom na web stranici grada Karlovca. Javni poziv je otvoren idućih 15 dana. Pred našim vaterpolistima je četvrtfinale europskog prvenstva. Protivnika će saznati večeras kada završi susret Grčke i Nizozemske. Ono što je sigurno je da će ih na putu prema obrani naslova bodriti gromoglasna podrška s obzirom da su ulaznice rasprodane. Sa 6 bodova iz 3 utakmice Hrvatska se izravno plasirala u četvrtfinale Eura, gdje čeka bolji susret Nizozemske i Grčke, a to vrlo vjerojatno znači Grčka. Malo teži put, ali mi nismo došli ovdje igrati četvrtfinale, niti osminu finala, niti grupu. Mi smo došli ovdje obraniti, ako je moguće, zlato iz Splita. Prema tome, kakav je put, teži i lakši, znamo da njih moramo koračati, odlučni i hrabri, kao što smo bili do sada. Mislim da smo igrali jako dobro, prema tome nema razloga za nikakav strah, za nikakvu poljuljanost. Kod nas je uvijek to malo tako, iz euforije u depresiju, iz nekog stanja ludila, u neki stanje očaja, ali to sve skupa treba biti po meni malo normalnije. Mi samo moramo analizirati svoje greške koje smo radili i pokušati biti bolji nego što smo bili. Komentirao izbornik i lošu realizaciju igrača više. On generalno protiv Crne Gore nije bio loš, on je bio 7 od 15. Protiv takve ekipe u takvoj utakmici, to je negdje kad se vrtite oko 50%, je to čak vrlo dobro. Falilo je odlučnosti. To pogotovo ostao je taj dojam zadnjeg tog igrača više dva, gdje nismo uopće opalili na gol i to je jedan od dojam koji je srušio i meni onako sve lijepo i vjerojatno i gledateljima koji su to gledali. Da možemo bolje sigurno je, da moramo bolje s igračem više sigurno je, a da igramo protiv jedne sjajne reprezentacije koja je i bolja nego Crna Gora, to je isto tako sigurno, olimpijski viceprvaci, svjetski viceprvaci, ali ja vjerujem da ih možemo pobijediti. Kao što smo i pobjeđivali puno puta do sada. Puno puta do sada pokazalo se koliko navijači vole barakude, pa se nakon ispunjenog bazena u Gružu ista situacija očekuje i na Mladosti. Ulaznice za četvrtfinale su rasprodane. Biće sigurno pun bazen, ljudi su uz nas, ljudi vole reprezentaciju, hvala svima. Strašno nam to puno znači da smo postali jedna reprezentacija koju ljudi uistinu vole, na svakom koraku se to osjeća. Žao mi je što ne može biti više ljudi, što je kapacitet plivališta takav kakav je, ali evo, kažemo srca, hvala svima koji su uz nas, a mi ćemo se boriti kao do sada i dušom i srcem. Prva takva borba slijedi sutra u 18:30 u četvrtfinalnom dvoboju.
A dok su vaterpolisti u drugom dijelu prvenstva, za naše rukometaše europska smotra počinje sutra. Prvi protivnik je Španjolska. Španjolska, Austrija, Rumunjska. To su protivnici koji naše rukometaše očekuju u grupnoj fazi europskog prvenstva. Prema riječima izbornika Perkovca, sve je spremno. Evo, ekipa je spremna, svi su igrači zdravi, čak i Matej Mandić konkurira sutra za sastav, vidjet ćemo šta će se dogoditi. Problema za sad nemamo, sve vijesti su pozitivne i evo, sretni smo. Mi moramo upustiti se u jedan pravi fajt, moramo biti spremni sa svima igrati čvrsto i ukoliko odigramo čvrsto imamo šanse protiv svih. Protiv mnogih reprezentacija igrao je kao kapetan Domagoj Duvnjak. Evo kako je on najavio europsku smotru. Ono što mogu reći je da smo dobro odradili pripreme, da smo pobijedili dvije utakmice prijateljske, Crnu Goru i Sloveniju, da imamo dobru atmosferu u ekipi. Ja se nadam samo da ćemo to takvu atmosferu imati na terenu. Dobri smo, uz pomoć naših navijača, ja se nadam da ćemo dobro krenuti u prvenstvu. Trenirali smo puno, 6-0, 5-1, izbornik traži od nas da budemo agresivni. Ono što smo isto radili je ta tranzicija prema naprijed koja nam je možda falila prijašnjih godina. Ja se nadam da ćemo već sutra u 20:30 to moći pokazati na terenu. Na terenu nas prvo očekuje Španjolska. Fantastična reprezentacija koja ima sustav već dugi niz godina. Mislim da svake godine ponavljamo isto. Španjolska ne može, Španjolska je spora, Španjolska je troma, ovakva, onakva, ali oni dokazuju suprotno. Svake godine su u završnicama i mislim da zaslužuje jedan veliki respekt. Poznaju se već godinama, igraju skupa, imaju iskusnih igrača koji su na okupu najmanje 7-8 godina. Imaju izvanrednog vratara Pereza de Vargasa, brzo idu u tranziciju, znači kompletna ekipa koja ima jako puno kvaliteta, ali nadam se da ćemo im sutra otkriti nedostatke. A jedna od prednosti naše reprezentacije sigurno će biti navijačka atmosfera u Mannheimu. Izgleda da će biti domaći teren sutra. Znamo koliko navijača će doći nas bodriti od prve sekunde i evo, samo da uđemo više u taj teren, da sudi sudac i da krene utakmica. Podsjetimo još jednom, utakmica kreće sutra u 20:30. Pogledajmo na kraju i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu promjenjivo oblačno, uz sunčana razdoblja, vjetar većinom slab. Najniža jutarnja temperatura od -8 do -4, najviša dnevna od 0 do 3 Celzijeva stupnja. Na Jadranu će prevladavati sunčano, u unutrašnjosti promjenjiva na oblaka, a rijetko može pasti vrlo malo snijega. Vjetar slab u Gorskoj Hrvatskoj i umjeren sjeveroistočni, a na istoku zemlje sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura, ponegdje s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura od -9 do -4. Na Jadranu većinom od 1 do 6 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna od -2 do 3, duže obale i na otocima između 7 i 12 Celzijevih stupnjeva. Svuda će vjetar pojačan u odnosu na prethodni dan pojačavati osjet hladnoće, no na većem dijelu Jadrana će uz dobru zaštitu od vjetra i prevladavajuće sunčano vrijeme mnogima biti ugodnije nego u unutrašnjosti zemlje. Naime, niska naoblaka i njene popratne pojave, uglavnom u unutrašnjosti, nepovoljno će djelovati na raspoloženje i koncentraciju kod većine ljudi, a kod kroničnih bolesnika i na podnošenje bolesti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala na pozornosti. Doviđenja.